Upravo tako započinje priča o Frankopanima, tim davnim vladarima, koja će približiti dio povijesti najmlađim osnovcima županije. Postojen Frankopan naziv je pričaonica i radionica, a one prve održane su danas u Kraljevici i Krku. Naša škola ulaže velike napore u proučavanje kulturno-povijesne baštine grada Krka i otoka Krka sa posebnim naglaskom na istraživanje glagoljice i glagoljaške baštine. Evo, tako da mi je drago da će naša djeca zajedno sa stručnjacima saznati još neke detalje iz bogatog života naših Frankopana. Osmislili smo 8 ilustriranih slikovnica na temu Frankopana za djecu koja se vezuju na teme 8 frankopanskih kaštela u kojoj će biti interpretacijski centri. Priče su to koje se temelje na povijesti Frankopana, ali i prenesene na jedan moderan način, isto tako ilustrirane, i vidimo danas već da su djeca vrlo lijepo to prihvatila. Ciklus pričaonica i kreativnih radionica Postojen Frankopan održavat će se u 8 osnovnih škola županije i upoznavati najmlađe s onime što su im Frankopani ostavili u nasljeđe, te ih potaknuti da tu baštinu i sami nastave istraživati. Meni je bilo super i naučio sam da trebamo uvijek raditi u bilo kojoj situaciji. Danas sam naučila jednu bajku što je bilo na Krku prije, i o kaštelu sam prvo naučila danas. O tome kako su Frankopani živjeli. Pa živjeli su stara vremena, kako smo ja i još dvoje mojih prijatelja bili nestašna djeca, i te kako su roditelji bili dobri i nisu nas kaznili kao što bi dosta roditelja kaznilo, nego su nas već naučili. Djeci je teško pamtiti suhoparne podatke, no ako povijesne osobe stavljamo u kontekst vremena te otkrivamo detalje iz njihova života, poput najdraže igračke i najveće ljubavi, one postaju ljudi od krvi i mesa, kaže Margareta Peršić, koja je ilustrirala slikovnice nadahnute Frankopanima. Ovdje putujemo putevima Frankopana, tako da sve gdje su oni bili i gdje god su centri obnovljeni, za to postoje priče koje su prilagođene nižoj dobnoj skupini osnovne škole, i vodimo ih, upoznajemo ih s Frankopanima, kako su živjeli, s njihovim običajima. Ove pregrazne priče napisao je Velid Džekić, a ilustrirala ih je Margareta Peršić glavom i bradom. Ciklus pričaonica i kreativnih radionica Postojen Frankopan održavat će se do kraja travnja i dio je edukativnih sadržaja u sklopu projekta Putovima Frankopana, županijskog projekta koji je pokrenut 2005. godine s ciljem obnove, očuvanja, zaštite i održivog korištenja frankopanske materijalne i nematerijalne baštine.